Poštovani predstavnici medija, kao što ste sada mogli i osobno posvjedočiti sa svojim kolegama, poštovanim gospodinom Lovrićem i poštovanim gospodinom Barićem, predala sam kandidaturu za gradonačelnicu grada Zagreba. Potpise smo skupili prošle subote, poštujući sve epidemiološke mjere i ne želeći zapravo dovesti u pitanje cijeli ovaj otežani izborni proces, odlučili smo se da ćemo potpise prikupiti samo taj vikend i prikupili smo naravno i više nego što je dovoljno potpisa, te smo ih danas predali gradskom izbornom povjerenstvu i očekujemo tijekom dana dodatnu provjeru potpisa kao što je to i procedura. Dopustite mi ovom prilikom posebno zahvaliti svim poštovanim sugrađanima, Zagrepčankama i Zagrepčanima, koji su podrškom moje kandidature dali zapravo podršku i suglasnost na jedan kvalitetan i ozbiljan izborni program. Na izborni program koji potiče na sigurnost socijalnih, ali i svih drugih mjera koji čine kvalitetu života u našem gradu. Koji su dali potpis na rješenje prometnih gužvi u našem gradu, na rješenje odlagališta otpada, odnosno zbrinjavanje otpada u našem gradu. Koji su dali potpis za jaču participaciju, za uključenje naših sugrađana u sve procese odlučivanja. Ovo je dan kada uz predaju kandidatura treba se obratiti sugrađanima. Ne političkim. Svako će u ovoj kampanji iznijeti svoj program i predstaviti svoj tim s kojim misli iznijeti taj program. Ja znam da imam i najkvalitetniji program jer je on plod 20-godišnjeg rada.